početi gradnja zamjenske kuće ožujku nego u travnju. Znači li to da će se, je li to bilo govora, mijenjati ponovno zakon o obnovi i koji su još konkretni problemi koji su jučer raspravljeni, dakle osim te javne nabave? A to morate više, to je više pitanje za fond za obnovu koji... Ne, znam, ali želim to opet naglasiti. Fond za obnovu je taj koji provodi postupke javne nabave kad govorimo o izgradnji zamjenskih obiteljskih kuća, kad govorimo o konstrukcijskoj obnovi obiteljskih kuća, kad govorimo o konstrukcijskoj obnovi više stambenih zgrada i u tom smislu očito je da postoje određeni problemi, pokušalo se, razmatraju se neki sustavi poput dinamičkog sustava javne nabave gdje se unaprijed zapravo odabere krug od firmi koji se onda mogu po potrebi angažirati odmah za različite unaprijed određene vrste poslova i unaprijed određene cijene. Međutim, tu isto nešto zapinje, tako da se testiraju najbolji modeli. Evo, to je informacija koju sam dobio na sastanku od Fonda za obnovu, budući da, kao što znate, rečeno je bilo u javnosti da će prvi takvi objekti krenuti u ožujku, sada se to odgodilo na travanj i nadam se da se više neće odgađati jer mislim da niko više nema strpljenja. Kao što znate, mi smo kroz gradsku skupštinu uspjeli provući natječaj da se smjeste u stanove oni ljudi koji zadovoljavaju uvjete, a koji se trenutno nalaze u hostelu Arena, ali ne samo oni, nego i ljudi koji su u kontejnerima. Njih je 80-ak je kontejnera trenutno u gradu Zagrebu. Oni su postavljeni uz obiteljske kuće jer tako građani mogu biti pored svoje imovine i dalje raditi neke popravke na obiteljske kuće koje su u stanju sami napraviti. I moram reći da kad govorimo o kontejnerima, nakon što smo raspisali natječaj, samo se 6, čini mi se, obitelji javilo iz kontejnera da pređu u gradske stanove, tako da im je i dalje očito bolja opcija biti uz svoje obiteljske kuće, ali naravno ono što oni traže i što očekuju s pravom je da konačno krene obnova njihovih obiteljske kuće, da ne moraju više biti u tim kontejnerima uz obiteljske kuće ili s druge strane da krene izgradnja zamjenskih obiteljskih kuća tamo gdje nije moguće obnoviti te kuće jer su toliko oštećene.